posvećena sjednica vatrogasne zajednice općine Bedekovčina, ali ovaj puta nije u Bedekovčini. Pa evo, moramo malo ići pod drugim krajem. Najprije lijep pozdrav svim ovim gledateljima televizije. Evo, desilo se to da nije svečana sjednica povodom 30 godina vatrogasne zajednice općine Bedekovčina održana u Bedekovčini, jer nema uvjeta, u tijeku su radovi na rekonstrukciji i dogradnji vatrogasnog doma. I evo, odabrali smo jedno društvo koje je ovako najudaljenije od centra općine, a to je DVD Orehovica, koji ima evo lijep dom i uređen, tako da tu budemo proslavili tu, obilježili, rekao bi, tu godišnjicu. Što zapravo reći, ipak 30 godina su pristojne godine za jednu vatrogasnu zajednicu? Pa gledajte, evo, čim se ustrojile se općine na području Hrvatske i lokalna samouprava, tako se ustrojavalo i vatrogastvo. Temeljem prvog zakona o vatrogastvu koje je donijet u Hrvatskoj, a to je iz 1993. data je mogućnost općinama da u okviru istih, gdje imaju dva ili tri društva, da formiraju vatrogasne zajednice. Mi se nismo niti malo dvoumili, odmah smo iz Vatrogasnog saveza bivše općine Zabok formirali svoju vatrogasnu zajednicu koja ima 5 dobrovoljnih vatrogasnih društava. I evo, mislim da smo postigli od tada do sada u ovih 30 godina veliki uspjeh, ne samo na opremanju vatrogasaca i osobnom zaštitom opremom i vatrogasnim vozilima, nego evo i u uređenju vatrogasnih domova, u školovanju vatrogasaca, u njihovom osposobljavanju za intervencije, kao i u natjecateljskom dijelu koje prati vatrogastvo. I tu smo jedna od najuspješnijih vatrogasnih zajednica na području Krapinsko-zagorske županije, ali rekao bih i na području Hrvatske, zahvaljujući evo dobrovoljnom vatrogasnom društvu Bedekovčina koje postiže velike uspjehe sa vatrogasnom mladeži na vatrogasnim natjecanjima. Danas možemo reći da su sva društva opremljena kako je to predviđeno pravilnicima i zakonom o vatrogastvu, da možemo intervenirati na svakom dijelu općine i to vrlo uspješno u svim onim nedaćama koje prate vi sada i naše ljude vatrogastva, to je od poplava, požara, elementarne nepogoda i svega ostaloga. Što se tiče samih vatrogasnih društava koje su u zajednici, koje je najstarije, koje je najveće? Najstarije je dobrovoljno vatrogasno društvo Bedekovčina koje je osnovano 1912. godine i koje je pravni slijednik industrijskog dobrovoljnog vatrogasnog društva Bedekovčina i nastavlja tradicije i društva koje je bilo osnovano 51. godine, a to je bilo DVD Židovinjak i Bedekovčina i tog industrijskog dobrovoljnog vatrogasnog društva. Iza toga je DVD Poznanovec 1925. godine, slijedi DVD Brestovec-Orehovički negdje u ratnim vremenima, 44. čini mi se, iza toga je osnovan Kebel, evo sad će Kebel proslaviti 70. godišnjicu, i imamo Orehovicu koje je najmlađe društvo koje je negdje 1970. godine osnovano, a odvojilo se od dobrovoljnog vatrogasnog društva Brestovec Orehovički. Inače, što se tiče današnje svečane sjednice, ipak kad smo dolazili, vidimo jedan auto u plamenu, svi smo pomislili da je to namjerno postavljeno, da se pokaže kako se djeluje, a ipak to nije baš tako. A evo vidite da imamo i takvu sreću ili nesreću. Požar je zahvatio jedno osobno auto, a to je od našeg tajnika i sreća, evo tu nas ima puno vatrogasaca. Brzo smo intervenirali, sreća da je, jer smo bili svi tu u prostori, imamo, kažem, skupštinu, ovaj dio koji je radni prije svečane skupštine i došao je jedan naš vatrogasac koji treba doći poslije i obavijestio nas je da je požar. Brzo smo izletili, to smo pogasili i evo spriječili smo da požar obuhvati susjedna auta, već je počeo malo nagoravati kombi od Kebla.
Evo, vatrogasna zajednica općine Bedekovčina slavi 30 godina. Kolika je zapravo važnost takve organizacije u općini? Nama je jako važna ova organizacija. 30 godina je ovo i puno i malo. Jako dobra suradnja. Ja kao načelnik evo 10 godina surađujem sa našom vatrogasnom zajednicom. Kod svakih udesa, kod poplava, požara, potresa, vatrogasci su tu koji su prvi. Znači, imamo civilnu zaštitu, ali vatrogasci su ti koji izađu prvi na teren, koji su prvi stup obrane i spašavanja i imovine i spašavanja naših mještana, građana, tako da nam je jako bitna naša vatrogasna zajednica i sva naša društva, imamo ih 5 u vatrogasnoj zajednici općine Bedekovčina, jako dobro surađujemo, jako dobro napredujemo, svaki dan smo sve više sposobni, opremljeni, imamo i mladež koja postiže jako dobre rezultate na takmičenjima diljem Europe, tako da smo ponosni na našu vatrogasnu zajednicu. Vatrogasna zajednica općine Bedekovčina slavi 30 godina. Kakva je situacija sa županijom? Evo i županija je proslavila ove godine 30 godina, dakle znamo od nastanka Hrvatske države došlo je do osnivanja županija, a time i do vatrogasnih zajednica županije. Isto tako i do vatrogasne zajednice općine i gradova, tako da gotovo sve županije ove godine slave 30 godina vatrogasnih zajednica županija. A podosta vatrogasnih zajednica općina isto tako ove godine slave tu lijepu obljetnicu. Iako moramo reći, dakle, tradicija vatrogastva je puno starija. Znamo da je ovo na području Hrvatske 160 godina je tradicija vatrogastva, na području Krapinsko-zagorske županije 50 godina, evo i ovdje na području Bedekovčine je preko 110 godina isto tradicija vatrogastva. A ovaj, dakle, vid okupljen kroz vatrogasne zajednice, iako je bio i prije, ali u ovoj našoj Hrvatskoj je upravo tu 30. godina i to je evo jedan, da tako velimo, nadogradnja naših vatrogastva, organizacije zaštite od požara i svega onoga što ide uz vatrogastvo.